Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, evo što donosimo u nastavku. U posljednjih 15 godina u Virovitičko-podravskoj županiji kroz projekte energetske obnove i zaštite okoliša uloženo 170 milijuna kuna. Potpora stiže i za provedbu planiranih projekata u skorijoj budućnosti. Virovitica nikad bliže izgradnji brze ceste. U tijeku su arheološka istraživanja, uskoro počinje i gradnja 4 km duge dionice od Virovitice do Špišić-Bukovice. Epidemiološko stanje u Virovitičko-podravskoj županiji stabilno danas, nema novo zaraženih. Jeste li preboljeli koronavirus, odnedavno možete doznati i u Virovitičkoj bolnici u kojoj se provode serološka testiranja. Projekti koje sufinancira Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, osim što su važni za zdravo okruženje u kojemu živimo, donose i brojne energetske uštede, a u posljednje vrijeme na virovitičkom području uposlili su i brojnu građevinsku radnu snagu. O projektima koji su već provedeni, ali i onima koji su u planu, virovitičko-podravski župan Igor Andrović i virovitički gradonačelnik Ivica Kirin razgovarali su s predstavnicima fonda na radnom sastanku u Virovitici. Naglašeno je da je u posljednjih 15 godina u Virovitičko-podravskoj županiji uloženo 170 milijuna kuna, a među ostalim najavljen je novi natječaj za energetsku obnovu obiteljskih kuća. 2016. godine Virovitičko-podravska županija provela je projekt kroz koji su energetski rekonstruirane 4 kotlovnice na području Virovitice. Zahvaljujući tom projektu, građani koji žive u tim zgradama, tvrde u gradu, danas imaju oko 40% niže troškove grijanja. A troškovi će se u budućnosti smanjiti u još nekoliko zgrada. Ostala je jedna kotlovnica koja tada nije imala vlasničke odnose riješene, a to je kotlovnica upravo gdje se grije Vladimir Nazor škola. I evo na nekom tragu smo da se i ta kotlovnica kroz budući period isto tako da bude rekonstrukcija, gdje opet koja obuhvaća mislim 5 zgrada i Vladimir Nazor školu, gdje će i ti ljudi, onda i ti žitelji tih zgrada imati niže troškove grijanja. O kotlovnicama, sortirnicama za odvajanje prikupljenog otpada, smanjenju udjela biootpada u miješanom komunalnom otpadu i mnogim drugim temama važnim za Viroviticu i njene stanovnike, župan Andrović i gradonačelnik Kirin razgovarali su na radnom sastanku s predstavnicima Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Donešene su brojne odluke, pa tako i ona o sanaciji odlagališta otpada u tom gradu. Kao što znate, naše odlagalište je još uvijek živo odlagalište, ne može biti sanirano na način da se sad zatvori dok god ne riješi se kuća se taj otpad odvozi. Tu nam je pomoć fonda neupitna. Zahvaljujemo se fondu na svim onim projektima i programima od energetskih obnova koje smo imali, javnih objekata, vrtića i škola i svega ostalog što smo provodili. Evo i nadamo se toj suradnji i dalje. Nastavak dugogodišnje suradnje iz fonda potvrđuju. Direktor Siniša Kukić ističe kako će i u budućnosti nastavljati prepoznavati potrebe tog dijela Hrvatske. U prošlih 15 godina mi iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost uložili smo u županiju preko 170 milijuna kuna. Uložili smo to iz razloga što su ljudi iz grada i županije izuzetno stručni i prepoznaju potrebe ovog dijela Hrvatske. U prvom dijelu godine, ističe direktor Kukić, Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost ponovno će provesti i natječaj energetske obnove obiteljskih kuća. Mi smo prošle godine, nakon 5 godina neimanja tog poziva, otvorili poziv sa 204 milijuna kuna. Interes je bio značajno veći od iznosa i ovu godinu smo predvidjeli mnogo veći iznos i mislim da će građani biti zadovoljni. Troškovi za sve navedeno, ističe virovitički gradonačelnik, za građane će biti najmanji mogući. Imamo prekrasnu zemlju, tu je prekrasnu prirodu, imamo sačuvan okoliš, na tome moramo živjeti i raditi dalje. Standarde koje moramo poštovati idu samo na ruke građanima. Puno toga je pred nama koje ćemo morati financirati iz EU sredstava, ministarstava i tako dalje, ali dobar dio sredstava ćemo morati financirati iz vlastitih sredstava i to je činjenica jer onaj koji proizvodi otpad taj ga mora i platiti i to je nešto što nas čeka, ali kroz edukaciju i kroz sve ostalo gledat ćemo da ta cijena zbrinjavanja otpada bude najniža moguća i da ljudi zato dobe najveći mogući standard. Iz fonda ističu, na tom će području do 2027. godine biti provedeno 18 javnih natječaja i poziva, a provedbom navedenih projekata građani Virovitice, ali i okolnih prigradskih naselja, zasigurno će imati bolje i kvalitetnije životne uvjete. We'll be right back.
Uz projekte koji će poboljšati zaštitu okoliša, u posljednje se vrijeme vrlo često govori o najvažnijem projektu za Viroviticu, ali i cijelu Virovitičko-podravsku županiju. Riječ je naravno o izgradnji brze ceste Virovitica-Bjelovar, čija se realizacija čeka godinama. No, nešto se čini se ipak kreće. Uskoro bi trebala početi gradnja dionice od Virovitice do Špišić-Bukovice, u tijeku su arheološka istraživanja na toj trasi. O samoj gradnji dionice s virovitičke strane, ali i ostatka ceste do Bjelovara, u našoj emisiji Lokalno govorio je virovitički gradonačelnik Ivica Kirin i konstatirao da nam brza cesta nikad nije bila bliža. Završen je natječaj za izvođača radova za čvor Virovitica, koji je vrijednosti 78 milijuna kuna, odnosno 93 s PDV-om. I onda imamo, sada je u tijeku natječaj za prvu dionicu ceste od Virovitice do Bukovice, 4,5 km, 4 trake, koja je u vrijednosti 260 milijuna kuna, koja se nalazi u nacionalnom programu oporavka, ona je uvrštena, odnosno taj mehanizam za oporavak o kojemu se priča, ti 4,5 milijarde kuna koliko je dobila Hrvatska od Europske unije zbog pandemije COVID-a i tako dalje. I od Bjelovara, evo sad u tijeku je isto odabir izvođača radova ili je već odabran, u tijeku je odabiranje za ovu dionicu Farkaševac-Bjelovar, 12 km i naime i nakon posjeta premijera koji smo imali prošli tjedan, dogovoreno je da se, idemo sa, evo sad čekamo ministra prometa da dođe ovdje, da se napravi prijedlog financiranja za cjelokupnu dionicu od Bukovice do Bjelovara, 41 km koji bi vlada trebala osigurati u svom nacionalnom dijelu proračuna, a isti taj projekt, cijeli projekt od znači Bjelovara do Terezinog polja se još priprema kroz ovaj operativni program kohezije i konkurentnosti od 2021.-2027. i onda bi jednostavno vlada bi započela sa svojim sredstvima i onda bi vjerojatno potrošila jedan mali dio novaca i dalje bi to preuzelo EU financiranje. U Virovitičko-podravskoj županiji u posljednja 24 sata nije zabilježen niti jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Testirano je 48 osoba i svi su nalazi negativni. Na bolničkom je liječenju u Općoj bolnici Virovitica trenutno 11 COVID-pozitivnih pacijenata. Na razini Hrvatske epidemiološko stanje nije tako povoljno kao na virovitičkom području. Bilježimo 956 novih slučajeva zaraze, a umrlo je 22 ljudi. Trenutno je aktivno 6394 slučaja zaraze, među oboljelima je 1029 osoba na bolničkom liječenju, od kojih su na respiratoru njih 92. A na odjelu za transfuzijsku medicinu Virovitičke opće bolnice početkom ožujka počela su serološka testiranja za sve zainteresirane građane. Testom se definira prisutnost protutijela u organizmu, a pozitivan nalaz ujedno znači i stečenu otpornost na virus. Epidemiolozima će takva testiranja biti i pokazatelj broja osoba koje su preboljele COVID-19, a jedno od prvih istraživanja na tom odjelu proveli su među zdravstvenim djelatnicima. Želite li saznati jeste li preboljeli koronavirus, odnosno imate li protutijela? Odnedavno to možete učiniti i na odjelu za transfuzijsku medicinu u Virovitičkoj općoj bolnici. Mi smo što se tiče opreme udovoljili uvjetima, što se tiče kadra koji je educiran za rad na opremi, i to smo udovoljili i ovo je bila naša odluka da krenemo i na dijagnostiku protutijela na SARS-CoV-2. A jedno od prvih većih provedenih seroloških testiranja na tom odjelu proveli su među medicinskim djelatnicima, i to nakon primljene prve doze cijepljenja. To su zdravstveni djelatnici naše bolnice, već koji su primili cjepivo, prvu dozu, i djelatnici koji su imali znakove, odnosno preboljeli bolest. Rezultati su pokazali ono što smo očekivali i kako smo, rekla sam, udovoljili da nemamo znatno ulaganje osim kupnje reagensa. To je jedina investicija u testiranje. Odlučili smo se da pokrenemo i da radimo status pretraživanja protutijela na SARS-CoV-2. Rezultati su pokazali visoku dozu protutijela među tom populacijom. Nakon tog testiranja uslijedilo je još jedno serološko testiranje, ovaj puta među općom populacijom, a cilj je bio vidjeti koliko ljudi je preboljelo koronavirus i koja je razina protutijela. Preliminarno ne mogu govoriti, jer to je sada ono ćemo vidjeti kad rezultate nakon
uzorka od 200 ispitanika, to je već nekakva reprezentativni, ajmo reći pod navodnicima, uzorak, ali se pokazalo da ljudi koji se dođu testirati mahom nisu cijepljeni, ali su dobili pozitivne nalazi, što znači ili su preboljeli, a imamo i jedan veliki dio ispitanika koji su imali, ajmo reći, kontakt sa virusom, nisu imali simptome, nisu imali znakove bolesti, a odgovorili su sa protutijelima i nisu cijepljeni. To testiranje važno je, napominje doktorica Šušak, jer prema njemu mogu znati tko je prebolio koronavirus, a nije imao simptome, ali i kakav je imunološki odgovor nakon cjepiva. A pozitivan nalaz vjerojatno će značiti i lakše kretanje izvan granica Hrvatske. Sam podatak da je neko imao protutijela, znači da je ili prebolio ili je dobio cjepivo, znači da je cijepljen, to je dokaz već da je on zaštićen i da može preći. Prema tome, u svrhu te COVID putovnice bi nalaz imao svoje mjesto. Uređaj može mjeriti razinu najviše do 250 ml titar antitijela u krvi. Neki rezultati provedenih testova su pokazali veću količinu protutijela kod osoba koje su razvile prirodni imunitet. Što se tiče dužine trajanja, tu ja ne bi prejudicirala sa nekim zaključcima. Mogu samo jedan primjer iz prakse navesti. Prvobitno, što znamo, osobe koja je bila bolesna, liječena, to je bilo prije 8,5 mjeseci i kada smo joj sad testirali, ona je u strašno visokom titru, znači u očitanju više od 250. Znači oni i dalje persistiraju i postaju u tako visokoj koncentraciji. Znači prirodno preboljela bolest, to su prirodna stečena, prirodna protutijela. Ukoliko netko želi provjeriti ima li protutijela, to može učiniti dva puta u tjednu prije čega se potrebno i naručiti. No, to će i platiti, jer trošak testiranja snosi sam građanin. Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra će u unutrašnjosti biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, a uglavnom u Slavoniji i Baranji mjestimice moguće malo kiše, u Lici ujutro malo snijega. Na Jadranu će biti pretežno i djelomice sunčano sredinom dana uz prolazno više oblaka. Puhaće umjeren sjeverni vjetar, na Jadranu mjestimice s jakim udarima, a popodne će okrenuti na sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka bit će od minus 1 do 3 na obali i otocima između 4 i 8, a najviša dnevna od 8 do 12 na kopnu, te od 12 do 15 celzijevih stupnjeva na Jadranu. Biometeorološke prilike će na području većeg dijela zemlje biti razmjerno nepovoljne. Uz promjenjivo i ponegdje još uvijek vjetrovito vrijeme, meteoropati se mogu žaliti na bolove na mjestima ranijih ozljeda i glavobolju, a pojačane tegobe mogu osjećati i bolesnici s bolestima krvožilnog sustava. Na Jadranu će biti sunčanije, što može biti poticajno za meteoropate. Sljedećih će dana biti pretežno ili djelomice sunčano i sve toplije, no u subotu uz južinu u većini krajeva promjenjivo, a na sjevernom Jadranu te u sjeverozapadnoj i gorskoj unutrašnjosti uz vjerojatnost za malo kiše. Na kopnu će u petak postupno zapuhati umjeren jugozapadnjak koji će u subotu imati i jake udare. Na Jadranu će slab i umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar u petak okrenuti na južni vjetar i jugo koje će u subotu jačati. I bilo je to sve za danas. Stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite ponovno i sutra. Do tada, doviđenja.